Evo, čuli smo doista hvale vrijednom, velikom, izuzetno dobrom pothvatu hrvatskih liječnika kojima su asistirali liječnici iz Beča o transplantacijama kompliciranim, o tome kako su spasili život. A mi nastavljamo razgovore u studiju s još jednom pozitivnom pričom. Ponovno se vraćamo projektu besplatnih obroka u školama. Moja gošća je Vesna Šerepac, ravnateljica Uprave za odgoj i obrazovanje. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dakle, imala sam prije vas gošću iz Hrvatske udruge ravnatelja osnovnih škola. Ona je već iznijela nekakve podatke. Kakvi su podaci ministarstva? S kojim pitanjima se sad suočavate? Evo, rekli ste im prije početka emisije da imate i brojne upite roditelja. Kako su se škole snašle u tom prvom tjednu? Pa evo, ja bih prije svega se željela zahvaliti svima onima koji su implementirani u provedbu osiguravanja školskog obroka, besplatnog obroka ili već kako u medijima se na razne načine prilazi obradi ove teme. I prije svega rekla da odlukom Vlade Republike Hrvatske je na ovaj način osigurano da svako dijete u Republici Hrvatskoj ima pravo na obrok koji se daje u školskoj ustanovi. S obzirom da je taj obrok krenio sa prvim danom drugog polugodišta, naravno da je bezbroj upita, bezbroj možda izazova na koji svi zajedno pokušavamo naći zajedno određene odgovore. Naravno da odgovori uvijek trebaju biti ti koji će prije svega voditi brigu o svakom učeniku koji je u sustavu odgoja i obrazovanja u ovom trenutku, o svih 311.000 učenika osnovnih škola za koje se u prvom ovom tjednu zaista pokušava na najbolji mogući način osigurati ono što je nutritivno vrijedno, što je zdravo i prije svega prema jelovniku koji sastavlja škola. Moram naglasiti da su određene aktivnosti podijeljene i da u ovom slučaju Vlada Republike Hrvatske je u državnom proračunu osigurala sredstva koja će omogućiti da se taj obrok, znači, da učenicima prema i da se osiguraju iste mogućnosti i iste jednakosti za svako dijete u Republici Hrvatske. Dobro, a što konkretno roditelji pitaju? Možete navesti neki primjer? Ja bih željela samo još jedan put reći da u ovom slučaju, znači, je podijeljena uloga u ovom dijelu, da su osigurana sredstva za osiguravanje obroka. A škola je ta koja onda naruči obroke. Škola je ta i naravno da upravo u suradnji roditelja sa školom, ali ja ću reći i ulogom učenika koji imamo u školi, koji naravno da isto tako žele često puta pojesti obrok koji nije onaj što mi govorimo često puta zdravi obrok. Da, znamo što djeca vole. I da upravo roditelji onda možda prema zahtjevima svoje djece, prema onome što govore djeca da su dobila u školi, često puta pitaju da li je to zdravo, da li je to prema onome što dijete treba primiti taj dan i često puta idu upiti da li je to u stvari u onoj vrijednosti koliko je Vlada Republike Hrvatske osigurala kroz državni proračun, a to je 1,33 € koliko ide prema obroku, znači onome koliko škola ima pravo na financiranje, odnosno sufinanciranje. Može li se za tu cijenu doista kupiti kvalitetan obrok? Jer, evo, kaže gospođa Mirosavljević, postoje i upute Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, što su zdravi obroci, što bi djeca trebala jest, pa recimo neka je uputa 3 puta tjedno ribu, ali za ovu cijenu od 1,30 € koliko ste rekli, teško da baš se može 3 puta tjedno jesti riba. Naravno, to bi bili neki preidealni uvjeti. Ali red veličine, što se može osigurati za taj novac? Ovako, kao što sam rekla, ovo je dio koji se odnosi na financiranje, odnosno sufinanciranje obroka. Ono što je vrlo bitno za reći, i do sada su roditelji, znači ovo treba pomoći roditeljima u dijelu troškova koji su oni onako sufinancirali, odnosno plaćali za prehranu svoje djece. Naravno da cijena od 10 kuna će za nekoga biti i previše, ali mi smo isto tako analizirali koliko obrok košta u pojedinim županijama, u pojedinim školama i on se kreće negdje od 5,5, pa naravno u nekim županijama čak i do 30 kuna prema analizi koju smo dobili. U ovom drugom polugodištu je osigurano da je to dio koji se odnosi na sufinanciranje kod nekoga i financiranje, ali moramo znati da imamo učenike koji se financiraju iz drugih izvora, tako da će ovo biti razlika sredstava koja će se uplaćivati prema osnivačima, a prema broju učenika koji su u ovome, evo sad ćemo vidjeti u prvom mjesecu kako će to biti zadnji dan u mjesecu, koliko djece je koristilo evo upravo ovaj dio da imaju osigurani obrok u svojim školama. Ima dakle i djece koja unatoč tome što imaju taj besplatni obrok i ne moraju roditelji više plaćati, donose od kuće ili?
ima. Ima djece, ima roditelja koji ne žele, znači rađene su određene ankete, ali to su školske ustanove radile, znači u suradnji sa osnivačima s kojima smo održali sastanke, na brojne upite ravnatelja, pa između ostalog i udruge ravnatelja osnovnih škola sa gospođom, ja moram reći, Antonijom, s kojim imamo izuzetno dobru suradnju. Upravo smo pokušali na određene izazove već sada odgovoriti, ali ono što je vrlo bitno da u narednom periodu također za sve one koji nemaju potrebnu infrastrukturu su osigurana sredstva kroz nacionalni plan otpornosti i oporavka, znači za sve ustanove koje nemaju kuhinje, koje nemaju blagovaone, da u narednom periodu se kroz sredstva osigurana mogu javiti i osigurati potrebnu infrastrukturu kako bi se i za škole koje nemaju stvorili ti uvjeti. Dobro, imate li vi podatke, gospođa Mirosavljević je rekla da je više od 60% škola do sad, čini mi se da se odnosilo na topli obrok, imalo mogućnost toplog obroka izvan dnevnog produženog boravka u školi. Koliko škola nema kuhinju, blagavonu, ne može skuhati taj obrok, a možda čak ne može podijeliti ni suhi obrok jer nemaju uopće mjesto gdje bi djeca jela, ili im to možda mogu dati u učionici pa onda tamo jedu, ili kako to izgleda? Ja bih naglasila da smo mi sad upravo za sve škole koje nemaju potrebnu infrastrukturu, dana je mogućnost vanjskih pružatelja usluga i upravo škole su one koje to nemaju iskoristile u ovom prvom tjednu, odnosno ima čak i neki koji nisu krenuli sa podjelom obroka u ovom tjednu, nego će tek od sljedećeg tjedna. Znači, prati se situacija upravo zbog određene nabave, odnosno nedostatka određenih resursa na njihovom terenu. A jučer smo imali priliku čuti da čak nedostaje dio namirnica. Znači, pokušalo se na te izazove odgovoriti i ja se nadam da škole, kao što su i do sada ravnatelji sa osobljem koje rade u ustanovama, će pronaći najbolji mogući način, a to smo vidjeli kroz ova dva dana, kako će osigurati i kako će podijeliti ili do ne poslije skuhati taj obrok u svojoj školi. Razlika od škole do škole je velika, ali ja bih, ako mogu, iskoristila priliku reći da ima puno osnivača, puno škola koje imaju osigurane uvjete, što je jako dobra, evo, preporuka za sve one koji to nemaju, na koji način se to može u narednom periodu realizirati. Dobro, taj standard da djeca u školi doista dobiju taj kuhani obrok, topli obrok, da to nije samo za one koji su u produženom boravku. Što, to bi bilo do 2027. kada je cilj da škole budu u jednosmjenskoj nastavi, je li to realno doista? To su samo 4 godine još. Pa ovako, u najavi ste već rekli, a i sada ste ponovili tu rečenicu, da kroz sredstva koja će biti osigurana u narednom periodu, kroz naredni period 4 godine, znači kroz pilotiranje gdje se ulazi vezano za uvođenje upravo i stvaranje uvjeta za sve one škole koje nemaju da pređu u jednu smjenu, to je jedan od uvjeta, znači i sada prema standardu na koji način osigurati da kvaliteta i ishodi učenja koje imamo i na ovaj način budu poboljšani, odnosno da učenik kada uđe u ustanovu ne mora razmišljati što, na koji način i kada će imati pravo i na osigurani obrok. Produženi boravak je bio za sada jedna od alternativa za sve roditelje, naravno, koji su na ovaj način imali osigurano kada dijete uđe u školu, da ima osigurano sve, znači od odvijanja nastave pa do svih onih drugih aktivnosti koji su itekako bitni. I ono što ja često puta volim zaista ponoviti, jer mislim da to nije nikad na odmet nekoliko puta reći, a da je škola mjesto u kojem se dijete treba osjećati sigurno i u kojem dijete treba zadovoljiti sve svoje potrebe koje ima. Da, jasno. Svi se slažemo s time, ali je li to onda ta 2027. godina kada bi se dostigao taj standard? Naime, ja pretpostavljam da vi imate te podatke, a to su iznosili župani koji su u svojim županijama još ranije uveli besplatne obroke. Utvrđeno je da ima djece koja zapravo jedino što pojedu taj dan u školi, da im to ispada jedini obrok. Točno, što je poražen. Imate li vi podatke koliko djece je doista gladno, ako možemo. Nadam se da to nije baš tako surovo, ali očito podatke imamo i upravo ti podaci jesu bili jedan od temelja na koji način pomoći da bi upravo ta socijalna neujednačenost u Republici Hrvatskoj na ovaj način se po prvi puta dovela na nivo da za svako dijete se ovako osigura. Prema podacima s kojima mi raspolažemo, to je vrlo visoki postotak djece koji su i sada koristili određenje
određena sredstva. Vi znate da je do sada bio preko dijela FEAD-a omogućeno za svu djecu koja su bila u riziku od siromaštva i upravo podatak koji je preko 60% djece za kojima je trebalo na takav način osigurati prehranu i bila jedna od osnovnih niti vodilja na koji način i kako bi trebalo za svu djecu da budu izjednačeni, da budu jednaki, mm-hmm. da nema razlike ko prima obrok, ko ne prima obrok, jer uvijek je teško u situaciji kada netko dijete dajete obrok, a neko dijete bi možda trebalo taj obrok imati, do sada to nije imalo. I ja bih željela reći da je ovo po prvi puta da se za svu djecu u Republici Hrvatskoj koji pohađaju osnovno školstvo uz besplatan prijevoz i besplatne udžbenike na ovaj način vodi i briga i skrb o djetetu da imaju prehranu u školi. Hoće li to ići i dalje uz ovo besplatno što ste naveli? Sjećamo se nekad i u Zagrebu to pokojni gradonačelnik Bandić, to je, pretpostavljam da je bio među prvima koji je uveo besplatne udžbenike, onda se to proširilo i na državnu razinu, što je odličan projekt, da, jer na ovu cijelu inflaciju još na jesen svake godine da moramo iznova kupovati knjige, dobro sad se i to prolongiralo kao vrijede 4 godine, ali doista su veliki izdaci. Ide li taj standard i dalje? Može li se još nešto uz ove škole, jednosmjensku nastavu? Ima tu još, evo recimo imamo problem nastavnika, da nema nastavnika iz matematike, fizike, nego onda nestručne zamjene. Kako još poboljšati taj standard? Pa naravno da uvijek jedno pitanje otvara drugo pitanje. Naravno da nedostatak kadrova unutar odgojno-obrazovnog sustava se rješava i kao što znate po prvi puta barem na ovaj način smo pokušali preko dodjele STEM stipendija, znači osigurati da za studente koji upisuju fakultete koji su nama deficitarni i potrebni unutar sustava školstva, svi oni koji upišu fakultete, a znamo da je to fizika, matematika, isto tako strani jezik, pa čak i glazbena kultura, moram reći, ne samo STEM, znači za STEM stipendije. Da. Znači, to su prema podacima koje smo dobili i upravo tu ću reći u suradnji sa jedinicama lokalne i regionalne samouprave, taj problem na područjima gdje je nedostatak također se rješava. Znači, s jedne strane imamo državne stipendije, s druge strane imamo stipendije koje daju mm-hmm. gradovi, općine, županije i što je jako velika potpora svima onim koji žive na području, da će, nadamo se, možda i ostati na tom području, da neće doći do mobilnosti, da neće biti migracija. A ovo što se daje za učenike, to je samo po meni podizanje standarda i onoga što je bila i sada možda u obvezi osnivača, a to je osiguravanje prehrane, u ovom slučaju pomoć roditeljima. Ali ja ću reći isto tako za sve one osnivače koji su imali i do sada osigurane besplatne obroke, a znamo da su neke od županija to i do sada radile, možda za istaknuti Osječko-baranjsku, Međimursku, Varaždinsku, sada nekoga ne izostavim, znači veliki dio županija ili dio županija koji imaju kompletno osiguranu infrastrukturu, Požeško-slavonska, Virovitičko-podravska, Karlovačka županija, Sisačko-moslavačka, znači imamo zaista jedinice lokalne i regionalne samouprave koje su kompletno pripremili se da bi mogli evo s prvim danom drugog polugodišta krenuti s projektom, da, jer nisu sve škole u tom smislu pripremljene. Htjela sam samo jedno pitanje za kraj. Sada kada država daje županije, što će s tim novcem preusmjeriti u druge projekte u obrazovanju? Pa ono što je intencija, evo zadnji dan u ovom prvom mjesecu ćemo znati koji broj učenika je koristio uh-huh. i odnosno imao osiguranu prehranu u školama, jer kao što znate jedan od uvjeta je prisutnost učenika na nastavi i isto tako prema izjavama načelnika i župana, odnosno gradonačelnika, upravo je rečeno da sredstva koja su izdvajali za prehranu za svoje učenike, da će naravno biti i dalje na raspolaganju obrazovanju, a ja prema onome koliko pratimo što se događa, to su sredstva uvijek jako dobro iskorištena u cilju podizanja kvalitete. Koliko na godišnjoj razini onda država daje za ove besplatne obroke? Koliko vrijedi projekt? 544 miliona kuna za ovu školsku godinu, odnosno preko 300 miliona kuna za drugo polugodište ove školske godine. Hvala vam puno što ste bili gošće u programu N1. Hvala vama.